poznato je svima da su Franjevci imali svoje škole po našim samostanima, a 1909. godine sve su te škole, odnosno studenti, sabrani u samostanu na Bistriku u Sarajevu i tu je bila naša franjevačka teologija. Međutim, taj samostan je postao pretjesan jer je bilo puno studenata, pa su onda uprava provincije odredila da napravi jednu novu zgradu, pa su došli do ideje da to bude zajedničko učilište, odnosno teologija, svih kandidata hrvatskog govornog područja, dakle današnjih svih pet provincija, i Bosne i Srebrene, i Hercegovačke, i Zadarske, i Splitske, i Zagrebačke. Dakle, svi studenti su trebali studirati ovdje u Sarajevu. To se dogodilo izgradnjom ove zgrade, koja je započeta 40. godine graditi, završena 42. godine, kada je i useljena i počela se sa radom. Tu je bilo svetište Svetog Nikole Tavelića i, nažalost, došao je rat. Iza rata nam je ta zgrada oduzeta. 46. u njoj je bio poljoprivredni fakultet. Hvala Bogu, opet su ljudi ovdje imali onu svrhu koju je ova zgrada uvijek imala, da budu studenti, đaci, da budu oni koji će nešto učiti. Pa evo, u tom smislu možda je i to bio jedan period u kojem, bez obzira što ta zgrada nije bila u svrhu onoga što smo mi gradili, je školivala ljude, pa smo zbog toga zadovoljni i sretni. U Bratstva i jedinstva u ranim jutarnjim satima naša kamera bilježila je i nestrpljenje, suze tuge zbog izgubljenih života svojih najmilijih u toku četvorogodišnje agresije na našu domovinu i suze radosnice zbog dolazeće slobode. Na samoj Grbavici priče obične, ljudske, o 4 godine sanjanoj slobodi i svemu što se događalo u vrijeme četvorogodišnje okupacije na teritoriji ovog sada već slobodnog sarajevskog naselja. Tu smo ostali jer nemamo gdje mi nego ovdje. Kako vam je bilo protekle 4 godine? Sve ono što je pucalo tamo, pucalo je tu. Ne mogu zamisliti da sam dočekala ovo. Ne mogu. To sam sanjala danima, noćima. Ne mogu da vjerujem da ćemo moći slobodno da se krećemo, da više neću morati skrivečki da šaljem poruke mojim prijateljima u gradu, da je ovo što smo mi ovdje ostali bio naš način otpora etničkom čišćenju. U proteklom ratu, nažalost, ova zgrada je stradala. Ovo je bilo negdje između nekakvih linija. Međutim, zgrada je zapaljena, ona je izgorila, krov je sav izgorio i urušio se sve do dna. Dakle, sve ploče koje su bile, naravno, drvene, sve je to, drvena konstrukcija, sve je to propalo do dna. Bilo je zapušteno, izrasla je šuma unutra, bilo je bačeni avuta. U kući je čak pronađen jedan tenk, dakle, provaljene zidi, tenk je bio unutra, a okolo je bio toliki nered, toliko otpada autobusa, kamiona, auta, da ovo nikom nije bilo zanimljivo. To je jadno i žalosno. I dakle, ovo može biti simbol, ova zgrada, stradanja i cijelog Sarajeva. Jel? I zato što se nalazilo negdje između. I evo, mi smo možda i zahvaljujući i takvom stradanju i nezainteresiranosti i dobili ovu zgradu ponovno. U 1996. godine vlada Bosne i Hercegovine ili vijeće ministara odobrili su
odnosno dali su provinciji Bosni i Srebrenoj na korištenje ovu zgradu kao i zgradu konvikta u Visokom. I od tada smo mi ušli u ovaj prostor, odnosno par godina smo čistili prostor da bismo onda krenuli u obnovu. Ne znam iz kojih razloga je cijela zgrada podijeljena na lamele A, B, C, tako da smo ga svaki puta kada smo pristupili graditi, obnavljati, morali tražiti građevinsku dozvolu. Evo, za lamelu C smo tražili građevinsku dozvolu i čekali je, vjerovali, ne 14 godina. Dakle, nije bilo sluha, nije bilo dobre volje od strane općinskih vlasti. Međutim, evo, prije dvije godine, zahvaljujući mudrosti našeg načelnika Tanovića i svih vijećnika, oni su nam sa općinskim službama dali građevinsku dozvolu. U ovoj zgradi je puno institucija. Jedna od prvi koja je započela svoje djelovanje je bio Krug Svetog Ante. Krug Svetog Ante je humanitarno-karitativna organizacija i njen smisao je da se nađe čovjek u potrebi. Nažalost, u to doba, a i danas, je potrebno i u Sarajevu imati pučku kuhinju, jer ljudi i danas imaju potrebu doći ovdje uzeti jedan barem topli obrok za sebe, za svoju obitelj. Mi to činimo svakodnevno za 300 ljudi. U 2005. godine smo ovdje, kada se obnovila ova zgrada, dio zgrade, od otaca Isusovaca preuzeli pučku kuhinju ovdje na Grbavici. Za područje ovoga dijela grada, najvećim dijelom to su stanovnici Novoga Sarajeva. Dakle, kolege Isusovci to imali, više nisu mogli, nisu imali načina kako nabaviti hranu, naći radnike, distribuirati. Onda je naša uprava našla shodno da ovdje uz naseljenje studenata da djeluje i pučka kuhinja, a onda nakon par godina je ovdje doselila i naša uprava u potkrovlje ove zgrade. Četvrtak sutra, evo pa popolovite, da li jedu vas dvije, nemojte mami nadirati. Evo još jedna. Pa trenutno u pučkoj kuhinji Grbavica negdje oko 150 korisnika. To su socijalno ugrožene obitelji koji imaju potrebu za ovim vidom pomoći. Najveći broj od njih su umirovljenici, međutim imamo i obitelji, mlađih obitelji sa djecom koji jednostavno ili su na birovu ili su im primanja onaj koja dobivaju nedostatna tako da bi mogli normalno da žive. Nažalost, moram reći da je slika naše države i stanja u državi, da je sve više oni koji su u potrebi, u nevolji. Ne samo da su gladni, mnogi nemaju novac za nabaviti lijekove, nemaju se čim liječiti ili platiti osnovne režije. Tako da je to sigurno dobra slika, ako ne i gora, jer ima ljudi koji će se radije patiti i biti gladni nego da kucaju na neka vrata ili traže milost. Ja sam uistinu radostan da još uvijek ima ljudi koji su spremni pomoći i pomažu, ne samo povremeno, nego kontinuirano. U sklopu Kruha Svetog Ante, dakle, bila je i sekcija fizijatrija. Imali smo stručnu osobu koja je to radila i opet to bila pomoć siromašnima, dakle, penzionerima koji nisu imali mogućnosti da plate tamo 40-50 maraka. Ovdje su imali udjela znatno manji. To je bilo za njih. Zašto nam je to zabranjeno? A zabranjeno je evo ove godine zato što humanitarna organizacija ne može baviti tom djelatnošću. A mi se bavili tim godinama. Navodno moramo imati osposobljene i liječnike i međutim, nama su pacijenti uvijek dolazili sa liječničkim nalazom. Dakle, nije stručna osoba radila bez liječničkog nalaza, tako da to nije bilo ni potrebe. Ali evo, žao nam je što nam je to omogućeno, jer i tu smo vidjeli jedan vid svog djelovanja koje je bilo prepoznatljivo, ali evo, Franjevce se uvijek koči, a uvijek idu naprijed. Studentski dom je otvoren 2005. godine. Pružamo smještaj za otprilike 100 studenata iz Bosne i Hercegovine i studenata regije. Trenutno u domu imamo 4 studenta strana, 2 studentice iz Hrvatske i 2 iz Crne Gore.
Studentski dom je otvoren svima, bez obzira na vjersku, etničku i nacionalnu pripadnost. Svake godine 15.7. objavim natječaj na web stranici www.kruhsvetogante.com gdje objavimo natječaj za prijem novih studenata. On bude otvoren mjesec dana u kojem oni prikupljaju dokumente. Studenti koji su u tom trenutku već u domu, oni se samo privremeno odjavljuju iz doma i nadalje od početka akademske godine imaju osiguran smještaj u domu. Njihovi braća i sestre, koliko se prijave, imaju prednost pri prijemu u dom. Također prednost imaju studenti koji su bili učenici generacije u srednjim školama. Ukoliko imaju brata ili sestru da također studiraju, ukoliko je netko obitelj, kronični bolesnik, ratni vojni invalid ili osoba sa posebnim potrebama, sve to nekako nosi dodatne bodove i samim tim veću mogućnost za prijem u dom. Pri stipendijama nam pomažu diplomatski zimski bazar, revija Svjetlo riječi i samostan iz Švicarske Kloster Baldeg. Studenti primaju stipendiju tijekom 10 mjeseci u iznosu 150 maraka. Mogu sami izabrati mjesto gdje će volontirati. Surađujemo sa SOS Dječjim selom, projekt Stariji brat, starija sestra, gdje oni sa djecom provode vrijeme. U našim prostorijama djeluje i udruženje Srce za bližnje koje se brine za osobe treće životne dobi i naši studenti se uključuju tu u volontiranje. Neki studenti pomažu gospođi koja čisti dom i radi u vešeraju tako da se uključe u čišćenje samog studentskog doma i okoliša. Prednost doma je što u domu nikada niste sami, u domu se stvaraju životna prijateljstva. Čak imamo par studenata koji su sada u skladnim bračnim zajednicama, a upoznali su se upravo u ovom našem domu. Studentska atmosfera nekako pridonosi i boljem učenju i životu studenata. Željeli smo uvijek pomoći siromašnima. Dakle, mi prati smo takvi, sami smo, jer imamo zavjet siromaštva i uvijek mislimo na siromašne. Njih nikad ne ostavljamo, zato smo napravili dom za siromašne studente. U početku je to bilo baš doslovno tako, bez roditelja, s jednim roditeljom ko ne radi. Tako je naravno i danas, ali danas je takvi sve manje. Dakle, u početku studenti baš nisu ništa ni doprinosili, sve smo mi organizirali. Kasnije je uspostavljeno da i oni doprinose jedan dio, to je možda 20-30% od ukupne potrošnje. Dakle, mi se brinemo za njih kao provincija, kao Kruh Svetog Ante. Oni imaju tu boravak, jako ugodan, sobe su dvokrevetne sa banjom, imaju toplu vodu uvijek i imaju jedan obrok. Dakle, njima je jako lijepo i uvijek imamo, žao nama što ne možemo sve primiti, zato upravo gradimo dalje, da proširimo studentski dom za još 100 mjesta. Ovaj dio gdje se mi nalazimo, to je nekad bila crkva i svetište Svetog Nikole Tavelića i jedina crkva u Bosni i Hercegovini posvećena tome svecu, još dok je bio blažen. Kasnije, ovo je sve porušeno jer je moralo se srušiti zbog statike i onda smo mi napravili u ovom donjem dijelu jednu, evo, ovu dvoranu, a u gornjem dijelu iznad dvorane je crkva. Sveti Nikola Tavelić je jedan mladić koji je se oduševio franjevačkim pozivom i želio je krenuti u svijet, navještati evanđelje. Očekivao je mučeničku smrt. Došao u Bosnu, tu je navještao evanđelje, nije dočekao mučeničku smrt pa se zaputio dalje. On je prvi hrvatski svetac i mučenik i kako su sve franjevačke provincije gradile ovo svetište, htjeli su da zaštitnik ovog svetišta bude hrvatski mučenik Nikola Tavelić i zato ovaj prostor jest njemu posvećen. Sveti Oče, na početku ovog susreta iskreno nas pozdravljam i kao predsjednik Vijeća za ekumenizam i dijalog među religijama i kulturama Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. I ja osobno i svi mi biskupi, a uvjeren sam i cijela Katolička crkva u Bosni i Hercegovini, osjećamo osobitu važnost međureligijske suradnje,
putem dijaloga, jer u ovoj zemlji živimo različiti po vjeri i narodnoj etničkoj pripadnosti. Imamo još jednu blagoslovljenu okolnost. U ovoj zemlji od 1291. godine pa do danas djeluju Franjevci koji su poznati po svojoj otvorenosti za dijalog. Zato smo izabrali da se ovaj susret dogodi upravo u sjedištu Franjevačke provincije Bosne Srebrne. Bog nam je darovao milost da se rodimo u ovoj zemlji i da na ovim prostorima zajedno živimo. Dijalog nema alternative. U našoj multimedijalnoj dvorani Svetog Franje dogodio se jedan važan susret za nas, za čitavu državu Bosnu i Hercegovinu. Ovdje papa se susreo sa vjerskim poglavarima ovog prostora. Rejsom, nadbiskupom, uzoritim kardinalom Vinkom Puljićem, mitropolitom Dabrobosanskim i židovskim predsjednikom Fincijem, razgovarali su o ovim ekumenskim pitanjima, susreli se. Ti susreti su uvijek obogaćenje, jer susrećemo jedni druge, svjesni smo da smo u nekim stvarima drugačiji, ali isto tako susrećemo ljude, onda znamo da su s druge strane samo ljudi koji osjećaju kao i mi, imaju potrebe kao i mi i onda možemo jedni drugima zapravo izići u susret na način kad je u potrebi neko da prepoznamo da je ta ista potreba kao i moja. Onda ne mogu stojati, nego djelujem. Cari fratelli e sorelle. Draga braćo i sestre. Questa città che nel recente passato è tristemente diventata. Ovaj grad koji je u nedavnoj prošlosti nažalost postao simbol rata i razaranja, ovaj europski Jeruzalem danas sa svojom raznolikošću naroda, kultura i vjera može iznova postati znak jedinstva, mjesto u kojem različitost ne bi bila prijetnja, nego bogatstvo i prilika za zajednički rast. Diversità non rappresenti una minaccia, ma una ricchezza e un'opportunità per crescere insieme. In un mondo purtroppo ancora lacerato. U svijetu koji je nažalost još uvijek razdiran sukobima, ova zemlja može postati porukom, potvrda kako je moguće živjeti jedan pokraj drugoga, u različitosti, ali i u zajedničkom čovjekoljublju, gradeći zajedno budućnost u bratstvu i miru. Costruendo insieme un futuro di pace di fratellanza. Može se živjeti stvarajući mir. Papa je u ovoj dvorani uputio poruke, naravno, opraštanja, pomirenja. Uputio je poruke koje smo svi čuli, ja bih rekao, koje su mali ljudi prihvatili i ostvarili u svome životu, jer surađuju svi sa svima. Međutim, te poruke nisu došle do onih koji nas vode. Očito je to. A papa je rekao da se ne treba samo sažalijevati i ne treba samo druge prozivati. Evo, kad bi to prihvatili naši ljudi koji nas vode, odnosno političari, sve bi bilo drugačije. Sretna okolnost je da su naša braća u povijesti prepoznala važnost medija i onda su osnovali našu medijsku kuću Svjetlo riječi. Ona je od neizmjerne važnosti za nas. Dakle, ne samo što imamo mogućnost da kroz reviju Svjetlo riječi kažemo ovom svijetu kojem živimo što imamo reći, nego i kroz mogućnost izdavanja knjiga i svega mi doprinosimo ovom društvu. Evo, iza nas je, recimo, jedan važan projekat, monografija rijeke, planina, jezere, visoravni Bosne i Hercegovine. To niko nije uradio. Mi, fratri, smo negdje iza prirodu, za ekologiju zaduženi i dobro je da smo evo na taj način vratili pozornost ljudima koji na ovom prostoru žive, koliko je to vrijedno i važno. To je Boži dar svima nama. Evo, mi kroz tu kuću medijsku zapravo komuniciramo s onima koje ne možemo osobno susresti. Pa naš list Svjetlo riječi pokrenut je u travnju 1983. godine, dakle to je bio prvi broj kada se nekoliko naših fratara Franjevačke provincije Bosne i Srebrne zajedno čak sa nekim fratrima iz Hercegovačke Franjevačke provincije
ujedinili da naprave evo nešto novo u ono doba. To jest da pokrenemo jedan list koji će prije svega biti u ono vrijeme, dakle 83. godina, znamo kakva je situacija u bivšoj državi bila, da je već došlo do nekakvog malog pomaka i slobode. Htjeli su biti list koji će prije svega biti namijenjen katolicima Bosne i Hercegovine. I zato na prvom broju Sveta riječi stoji njegova nakana, dakle vjera. Dakle, prije svega govorio o vjerskim temama, namijenjen dakle Hrvatima, katolicima u ono dakle vrijeme. Međutim, vrati su zajedno, dakle, i govorim u to vrijeme kada je nastao i u Bosni i u Hercegovini, Hercegovačkoj Franjičkoj provinciji, su odlučili da pokrenu još dakle nešto. Ne samo da govorimo o vjeri, jer već ima toliko časopisa, nego da govorimo i u društvu u kojem se mi nalazimo. Da pokušamo na jedan ono vrijeme, dakle, kritički način govoriti o društvu, a sve opet u duhu evo, dokumenata crkve, drugog Vatikanskog sabora, posebno društvo kako smo mi, a to je društvo koje je okrenuto evo, dijalogu, ekumenizmu i da na jedan franjevački način, a Franjo bio sveta za cijeli svijet, koji je volio sva živa bića, da pokušamo evo, govoriti o svim temama u vjeri, o vjeri, o društvu, o kulturi, na poseban način. Do dana današnjega, dakle, ostalo je tako, ostala ista ideja dakle, početnika da bude mjesečnik, da list izlazi mjesečno, izlazio je sve u formatu kao novine sve do 2000. godine kada je prešao na ovaj oblik kakav danas imamo, oblik magazina sa najprije 84 stranice, danas je smanjen na 64 stranice. Nekog zanima društvo i naravno mi imamo tema s područja društva. Nekog zanima samo kultura i mi imamo iz tog područja. Nekog zanima vjera, mi imamo iz tog područja. Nekog zanima sve troje, mi imamo sve troje u toj reviji. Tako da evo nastojimo da budemo što je moguće raznovrsniji, ali ipak kvalitetni. Mi nastojimo stalno komunicirati sa svojim čitateljima. Nastojimo stalno biti u komunikaciji s njima i stalno ih potičemo da nam se jave, da nam sugeriraju, da nas kritiziraju i da nam pomognu da budemo još bolji i još kvalitetniji. I mislim da je upravo oni pronalaze vrijednost ove revije upravo u tome da su oni dio toga. Dakle, kad uzmu reviju svoje ruke, ja vjerujem, a mnogi su mi to i rekli, oni nemaju osjećaj da sad uzimaju nešto da čitaju što je netko pisao i što netko njima sugerira, nego nešto što njih informira. A znači da su oni dio toga projekta i zato mi često u svojim i džinglovima i u svojim reklamama uvijek govorimo da su čitatelji Svjetla riječi jedna obitelj. I kao takvi da jednostavno možemo puno toga više i uraditi i doprinijeti. Ja često putujem u inozemstvo po našim mnogim misijama u Njemačkoj, često sam u Australiji, daleko, evo bio sam i u Americi, i vidim da ljudi s radošću čitaju dakle, Svjeto riječi, prisjećaju se svoga dakle, kraja. I mogu reći da je kod mnogih ljudi uistinu to most evo, između njih gdje sada žive i evo, naše domovine Bosne i Hercegovine rado čitaju, jer prije svega oni vijesti mogu svugdje pročitati. Vi znate da u našem mjesečniku nema toliko vijesti, osim onih bitnih, nego govorimo o važnim temama, dakle, prije svega o Bosni i Hercegovini, a onda evo i u svijetu i u crkvi koje se dakle, događaju. Jako smo dakle, prihvaćeni od ljudi, barem takvi su ovo komentari, barem takve su reakcije dakle, nama koje mi možemo doživjeti. Naravno, da Svjeto riječ uvijek izaziva, da ima dakle, ljudi, zato jesmo tu da provociramo prije svega pozitivno ljude, da ljudi kritički razmišljaju, da provociramo ljude da preispitaju sebe, dakle svoju savjest, da li oni tako žive kako bismo svi, kako bismo zapravo i trebali živjeti. Nekad ima naravno negativnih komentara kod ljudi koji se naljute zbog nekih stvari, ali to je dakle, evo, mi nudimo dakle, nešto dobro, nešto lijepo, kako će ljudi reagirati, naše je da provociramo. Franjevački medijski centar je složen sklop više tih jedinica, tu su revija, mjesečnik revija koji izlazi, tu su također i nakladnička naša djelatnost, mi tiskamo i izdajemo knjige i do sad smo tiskali više od 300 naslova knjiga koje smo mi uradili i sve su te knjige s područja vjere, društva i kulture, znači sva ta tri
područja su zastupljena s posebnim naglaskom na međureligijski dijalog i ekumenski dijalog, jer ja mislim da nam je to osobito važno ovdje u Bosni i Hercegovini, ako se želimo približiti jedni drugima u pravom smislu te riječi, a ne samo formalno, a ne samo negdje na nekakvoj razini ideja, mi moramo upoznati jedni druge, a da bi upoznao jedni druge moram nešto znati o tim drugima. I tako da mi radimo i te knjige. Mi također imamo i dvije knjižare svoje koje su u Vitezu i Livnu i imamo još taj audio-video program s kojim naravno danas je bez toga je nemoguće medijski biti prisutan i na tim područjima mi također radimo. I upravo u medijskom centru s ljudima kojim radimo i radnici i suradnici i svi oni koji su volonteri koji su oko nas, mi upravo idemo u tom pravcu da ne čekamo da nam neko stvori nešto, nego da jednostavno sami na način na koji možemo i onoliko koliko mi možemo u svojim okolnostima da utječemo na boljitak svih ljudi ovdje koji žive na ovome prostoru. U Franjevačkom medijskom centru Svjetlo riječi radim 2 godine. I pored poslova koje imam u okviru uredništva i rada na samoj reviji mjesečnoj Svjetlo riječi, zadužena sam za radio emisiju Svjetlo riječi istoga naziva. Radi se o tjednoj radio emisiji koju vodim i koju uređujem. Emisija Svjetlo riječi. Vjera, društvo, kultura. Svjetlo riječi. Dragi slušatelji, pozdravljam vas na početku još jednog izdanja emisije Svjetlo riječi. Naše emisije često započinju pitanjem, pa i ova emisija neće biti izuzetak, jer nas na samom početku zanima koliko često gledate stare fotografije i komentirate kako netko iz vaše obitelji baš ima isti osmijeh kao bakin. Radio emisiju snimam u našem studiju i onda u suradnji sa radiopostajama s kojima imamo višegodišnju suradnju. Emisiju distribuiramo diljem Bosne i Hercegovine. Trenutno surađujemo sa nekih otprilike 15 radiopostaja, što nas veoma raduje zato što znamo da onda i velik broj slušatelja sluša ono što svakog tjedna za njih pripremamo. Gošća današnje emisije je profesorica doktorica Jasmina Čakar, naučna savjetnica. Ja nekako kad radim i dok snimam radio emisiju, osim gosta kojeg uvijek imam prisutnog u studiju, često imam osjećaj da to zapravo nema nekog odjeka prema vani. Međutim, ugodno se iznenadim kada dobijemo neke povratne informacije putem maila, poruka ili u susretima s ljudima koji kažu mi slušamo radio emisiju, uživamo, ovo nam se jeste svidjelo, da li biste možda mogli obraditi neku određenu temu, i zapravo smo najsretniji kada slušatelji se osjete dovoljno slobodnim da nam se obrate sa željama i temama koje žele da slušaju našu radio emisiju. Tako da mi svojim radom želimo i poslati u eter, a to je neko svjetlo i pozitivno razmišljanje u ovom vremenu gdje je dosta negativnih misli, vijesti svakodnevnih, da mi budemo oni koji će možda pružiti neku utjehu, nadu ili ako ništa neki ugodnih 20 minuta koliko sama emisija traje. Ja stvarno moram reći da je Svjetlo riječi tokom sve svoje povijesti ovih 40 godina i dan danas ima jako kvalitetne suradnike koji znaju što pričaju, znaju kako reći, znaju kako izreći, što je jako važno, jer to se mora izreći u novinskoj formi. Ne možeš sad nadugo i naširoko. I to su jako obrazovani ljudi koji mogu u jednoj rečenici puno toga objasniti. Evo, tu je naša prednost, naše revije, da kompleksne teme s područja vjere i društva kulture razlažu ljudi koji razumiju stvar u biti i znači onda ga mogu razložiti na razumljiv način širem krugu čitateljstva kojima se mi i obraćamo. Vi znate posebno nakon rata koliko je Svjetlo riječi, spominjemo bližu našu povijest,
kritiziralo našu politiku, dakle domaću u Bosni i Hercegovini. Postavno jer su mi orijentirani na Hrvate pa i hrvatsku politiku u Bosni i Hercegovini, zbog čega su bili mnogi problemi, evo i sa svjetoriječe strane, dakle politike, gdje smo, dakle, mi barem u Bosni doživjeli nekakav nepravilan razvoj, dakle, politike, dakle, nekakve negativne utjecaje na što smo skrenuli pozornost, imali smo određene probleme, ali nismo se nikad, dakle, bojali izreći svoje mišljenje jer smo govorili i slobode i govorili smo i svoga uvjerenja. A cilj nam jeste, evo, da budemo glas naroda, glas naših ljudi, evo, koji žive onako kako žive, glas tih silnih povratnika koji se nisu mogli vratiti zbog ružnih politika u Bosni i Hercegovini, glas toliko siromašenih i obespravljenih, evo, to je neka naša misija i to se uistinu trudimo, zahvaljujući ne i našim ljudima na župama, jer mi prije svega dolazimo do naših ljudi preko župa, tako i distribuiramo, dakle, sve to riječ, imamo puno pretplatnika, najviše preko naših župnih ureda, odakle i dobijamo prije svega, dakle, te informacije kakvo je stanje na župama, među ljudima u običnom, da kažem, životu. Kada je u pitanju Revija Svjetlo riječi, mi ove godine slavimo jednu zaista fascinantnu obljetnicu, a to je tiskamo 500. broj Revije, znači od 1983. pa do danas. Važno je ovdje napomenuti, znači da Revija nikad nije prestala izlaziti. I za vrijeme rata mi smo se borili, u stvari moja subraća, fratri su se borili da ta Svjetlo riječi izađe i da svoj sadržaj ponudi. A taj sadržaj uvijek nastojimo da bude pozitivan, nastojimo da bude izgrađujući i nastojimo da ljude spaja, a ne da ih razdvaja. Lako je ljude razdvojiti, lako je ukazati na razlike, ali puno je teže vidjeti šta nam je zajedničko, gdje zajedno možemo negdje s nečega da gradimo. Na valovima Radio Marije budimo misionari nove evangelizacije. Dragi slušatelji Radio Marije, hvala Isusu Marija. Pozdrav, mir i dobro iz Sarajevskog studija Radio Marije. S vama je ponovno Pater Mato, a mi smo još jednom u emisiji posvećenu katekizmu Katoličke crkve. Nastanak Radio Marije je povezan sa Međugorjem. Dakle, ranih 80. godina, jedan svećenik iz Italije koji je dočastio Međugorje, bio je dirnut tim sadržajem u Međugorju, vratio se u svoju župu, to je gore na sjeveru Italije kod Milana. Imao je neki svoj mali župski radio koji nije baš imao nekog sadržaja programa i počeo je preko toga radija prenositi gospine poruke. To je prvi moment. Drugi moment je bio kad je nešto malo kasnije jedan biznismen Emanuele Ferrario, također iz Italije, došao u Međugorje zbog bolesti svoje žene, došao je moliti za ozdravljenje svoje žene. Tu je i on sam imao jedno milosno iskustvo obraćanja. To je drugi moment. I treći moment bio kad je i jedan svećenik, Don Livio Fanzaga, sadašnji urednik Radio Marije Italije, također bio u Međugorju. Ulazići u crkvu, baš ga milost pohodila, ono što kažu danas pomazanje Duha Svetoga. Ta tri subjekta, faktora, te tri osobe su se vremenom povezale, uvezale i od onoga maloga radija koji je počeo tako bez nekoga sadržaja nastaje najprije kompletan župski radio, taj se radio vremenom širi, njegova čujnost i slušanost širi se po Italiji. Dakle, brzo se taj radio proširio iz Italije po drugim najprije evropskim zemljama, a u Bosnu i Hercegovinu došao je prije 14 godina. Prvi studij je otvoren u Banja Luci, no već nakon godinu dana, mislim da je otvoren u Sarajevu. I tu je osnovan središnji studio Radio Marije ovdje u Sarajevu. I onda iz Sarajeva širili smo se dalje po BiH. Božja zapovjed, kao i svaka, je zapravo posljedica našega iskonskog istočnog grijeha, ranjenosti naše duše, dakle neposluha. I ova zapovjed... Neki Radio Mariju i program Radio Marije zovu kao pučko sveučilište, jer tu tumačimo sadržaj naše vjere na jedan jednostavan način, tako da nas vjernici mogu razumjeti, u katekeskoj formi. I gledamo iznositi što više tih sadržaja, približiti. Danas su ljudi dosta vjerski, nek se ne uvridi, nepismeni, neinformirani, sve se manje
poznaje vlastita vjera, pa nastojimo i odraslima, ne samo djece, odnosno mladima, nego i odraslima, posvijestiti sadržaj naše vjere. Dogodilo se na današnji dan. Moj angažman na Radio Marije je počeo 2019. godine kroz volontiranje. Imao sam rubriku Dogodilo se na današnji dan, jer sam po struci povjesničar, pa sam snimao rubriku svaki dan, jeli? I kroz jedan duži period zapravo volontiranja ukazao se prostor za potreba za novim djelatnikom, promotorom Radio Marije, tako da sam 2-3 godine bio promotor Radio Marije, a danas sam evo u službi koordinatora Radio Marije, odnosno udruge Radio Marije Bosne i Hercegovine. Pored evo obaveza koje vrši jedan koordinator, koje su nekako administrativno poslovne, imamo i svoje emisije, kao što sam rekao, povjesničar sam, pa imam emisije Dogodilo se na današnji dan, koja je jedan vid rubrike koja traje od 3 do 5 minuta, potom Katolička crkva u doba Jugoslavije, imao sam emisije Sretna obitelj, te također psihoterapija na Radio Mariji. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Ne molimo samo, kao što neki kaže, kod da se samo moli, ali molimo ujutro, u podne, naveče i popodne u 3 sata. Naravno što nam je intenzivan večernji molitveni program. A poznati smo i po tome što je Radio Marija terenski radio. Dakle, mi se ne vežimo za jedan prostor, za jednu crkvu, nego smo stalno negdje na terenu. Prenosimo misna slavlja iz različitih mjesta, pogotovo gdje se slavi patron, proslava župe ili neki jubilej. Imamo liturgijski kalendar koji smo napravili mi u Medijskom vijeću i od strane biskupa sugestije gdje se koja obljetnica slavi, pa po mogućnosti da Radio Marija otiđe tamo i prenosi to misno slavlje, što mi i činimo time što su prisutni na terenu sa svojim mobilnim studijima ili fiksnim studijima. Time lakše mobiliziramo i uključujemo i naše volontere i suradnike. Jer mi smo tu među njima, mi smo dio njih, dio sredine u kojoj jesmo. Tako da danas imamo studija fiksna 3 ovdje u Sarajevu, u Vitezu i u Mostaru. Imamo dragocen studiju u Međugorju. Imamo nekoliko mobilnih studija u Livnu, u Novom Travniku, u Žepču, u Orašju i ono što nam je naročito drago, imamo 2 mobilna studija u Austriji, gdje se naša dijaspora također zainteresirala, uključila, gdje povremeno imamo neke emisije, povremeno prinose misa i povremeno prinose molitve Svete Krunice. Radio Marija Bosne i Hercegovine. Frekvencije. Sarajevo 103,3. Banja Luka 98,9. Mostar. Možemo reći da je Radio Marija formativni radio, ne toliko informativni. Kreiraju program većinom volonteri, odnosno suradnici. Nemamo ni jednog profesionalnog novinara zaposlenog na Radio Mariji. Poslije 95 Radio Marija u svijetu, nijedna nije novinarska kuća, nego svi ljudi rade kao suradnici i volonteri koji nisu profesionalci, nego žele svoje dobrovoljno vrijeme, svoj dio onoga sebe utkati u Radio Mariji. Tako da Radio Marija nije profesionalna, ako na taj način možemo reći, nego više sve bedarije daju sami sebe. I pored informativnih minuta koje i preuzimamo i koje sami kreiramo, imamo duhovnog sadržaja. Radio Marija jeste naš logo i motiv jeste kršćanski glas u vašoj domu, evangelizacijski radio. Pored toga imamo i kulturnog sadržaja, naravno vjerskog, dječjeg programa. Tako da evo, svako može pronaći ono što ga zapravo interesuje na Radio Mariji. Kršćanski glas u vašem domu. Radio Marija. Nama su možda najzahvalniji slušatelji starija populacija i usamljena populacija, bolesna populacija koja je često sama u svom stanu ili u kući i tu samoću netko im ispuni. Radio Marija njima znači onaj drugi koji im fali u njihovom stanu, u njihovoj kući. Jel? Taj drugi koga oni slušaju i koji im znači skoro sve s Radio Marijom, kako oni kažu, liježu i ustaju. Dakle, te povratne informacije, a imamo ih puno, s terena koji dobivamo i pogotovo znači molitveni program i još što ljudi danas jako slušaju, svjedočanstva. Ljudi ne vole puno teorije, ja sam pratim svoje emisije koje imam. One emisije gdje ja izlažem i tumačim našu vjeru, nema puno slušatelja, jer obično objavljujemo te iste emisije i na društvenim mrežama. Ali kada dovedemo nekoga svjedoka, netko tko će reći što mu je značilo
vjera, susret, iskustvo, ozdravljenje, e to da privuče mnoge slušatelje i mnoge pratitelje, mnoge gledatelje itd. Dakle, danas se traže svjedoci, lako je svima teoretizirati, tumačiti. Ako netko životom ne stoji iza onoga što govori, to ode u vjetar. Ali kad neko posvjedoči, ja sam to iskustio, ja to potvrđujem, to je istina, onda je to magnet za sve druge. Dragi slušatelji Radio Marije, pratili ste jutarnji program iz studija Radio Marije u Sarajevu, a ostanite i dalje uz nas, uz poslijepodnevni program koji se emitira iz studija u Mostaru. Mir i dobro. Obični ljudi znaju što su Franjevci, šta znači za Bosnu i Hercegovinu. Mi smo to, taj ugled i tu čast i taj naslov jeli čuvara Bosne jednostavno osvojili svojim radom, svojim životom, brineći se za malene ljude, pomažeći društvu. Evo to činimo i danas, činit ćemo i buduće. U ovom kompleksu u kojem smo mi danas živi 100 studenata koji studiraju na različitim učilištima ovdje u Sarajevu. Ovdje je medijska kuća Svjetlo riječi, Pučka kuhinja, Radio Marija, CRS, Američki Caritas. I tu su mnoge druge organizacije koje zapravo u ovom prostoru djeluju na način da nisu zatvorene u njemu, nego iz njega izlaze i daju ono što je potrebno društvu u kojem živimo. Vidim prostora i tekako da i u budućnosti zajedno sa ljudima koji se na ovom prostoru mi gradimo odnose, da ih i dalje dočekujemo otvorene ruke i srca kao studente, kao ljude koji su u potrebi, a isto tako i one koji imaju mogućnost da preko nas kanaliziraju dobra koje ćemo pokloniti drugima.